Lijep pozdrav, dragi moji, i dobrodošli u Arijevu kuhinju. Danas spremamo divne štrudlice sa gurmama. Ja jako često pravim štrudlice, ipak imam svoje favorite što se tiče recepata. Ovo mi je jedan od najdražih. Ovako spremljene štrudlice su prhke, a ujedno sočne, a svježinu zadrže i 7 dana nakon što ste ih pravili. Nadam se da će se svidjeti i vama. Za fil će nam trebati pola kilograma svježih urmi, prelit ćemo ih ključalom vodom i ostaviti da odstoje pola sata. Nakon pola sata kad omekšaju, oljuštite im kožicu, izvadite košpice i dodat ćemo im 2 kašike putera, nekoliko kapljica vanilija ekstrakta i sve izgnječite rukom dok ne dobijete finu, glatku smjesu. Ostavite je sa strane. Tijesto možemo praviti na 2 načina, ja ću vam pokazati danas oba. Prvi način je ovaj, treba nam 120 g otopljenog putera, 100 g ulja, 2 komada velikih jaja, 1 vrećica vanilin šećera i 70 g šećera u prahu. Sve ćemo staviti u blender, možete koristiti ili Nutribullet ako imate ili štapni blender. Ako nemate ništa od ovog, pokazat ću vam i ručno kako da napravite i koja je to razlika. Blendajte otprilike nekih 15-20 sekundi dok ne dobijete finu, gustu masu. Trebat će nam između 350 i 400 g mekog brašna, ovo je tip 400, 60 g mlijeka u prahu, 2 kašike gustina i 1 mala kašičica praška za pecivo. Ako nemate mlijeko u prahu, pokazat ću vam, možete da koristite i kiselu pavlaku, ali vidjet ćete koja je razlika poslije. Brašno dodajte malo po malo. Ja ovdje imam pripremljeno 400 g, iskoristila sam 350. Znači, otprilike nekih 50 g ostavite, nemojte sipati unutra dok ne vidite da li vam je potrebno. Miješajte dok ne dobijete finu, glatku masu. Evo ovdje može da vam izgleda kao da je tijesto spremno. Uzmite jedan komadić tijesta, oblikujte kuglicu i pritisnite ga uz prste. Kad krenete da ga podignete, ako ostane zalijepljen za prste, tijesto nije spremno, dodajte samo jednu po jednu kašiku brašna. Meni je trebala samo jedna kašika brašna da dobijem tijesto koje je dovoljne gustine. Ako stavite previše brašna, poslije štrudlice mogu da vam pucaju. Znači, budite samo ovdje pred kraj strpljivi, malo po malo dodajte brašna. Evo vidite, tijesto je ovdje poput gline i plastelina, dosta je glatko i mekano i opet isprobajte. Uzmite komadić tijesta, pritisnite ga uz prste, kad podignete treba lijepo da se odvaja i da se ne lijepi. Ovo je spremno. Ovo je bio prvi način pripreme tijesta i dobili smo tijesto ovako glatke teksture. Pokazat ću vam i drugi način. Tijesto podijelite na 4 dijela i odmah ćemo raditi sa njim. Od tijesta napravite jedan valčić, znači jako fino se radi s njim, možete raditi i na radnoj površini, neće se lijepiti, a pokazat ću vam, možete da se poslužite i papirom za pečenje. Oklagijom rastanjite tijesto, otprilike ako ga podijelite na 4 dijela, dužina ove jedne lente je 34 cm, a širina je neki 7 cm. Vi opet možete da prilagodite veličinu vašim željama, uopšte nije bitno kolike ćete ih praviti. Fil vam je lakše rasporediti ako ga stavite u vrećicu za ukrašavanje. Ako nemate, pokazat ću vam i to kako da ga rasporedite. Tijesto spojite na sredini. Ako negdje ima rupica, malo pritisnite da ih zatvorite. Tijesto, ako želite, možete ukrasiti, napraviti mu šare odozgo ili ga ostaviti tako kako jeste. Isjecite ga na komade kolike želite i porijedajte u pleh. Vi možete da ostavite cijele ove štrudlice
da ih uopšte ne sječete, da ih ispečete cijeli pa ih sječete na kraju. Ima malo razlike kad ih tako pravite, kad su isječene, topao vazduh izlazi i postaju prhije. Kad su u komadu, zadržava se toplota unutra i štrudlice budu mekše. I jedne i druge su fine, tako da nećete puno pogriješiti kako god da uradite. Ovdje ću vam pokazati, urednije i ljepše dobijete štrudlice ako ih razvijate na papiru za pečenje i možda će vam na ovaj način biti lakše da ih složite. Znači, razvijete, podignete jedan kraj, drugi, ako negdje ima šupljine, malo pritisnite prstima i njih možete isto ili da isječete ili da ih ostavite tako cijeli. Možete ih puniti osim sa urmama i sa džemom od šljiva ili nekim drugim džemom, samo je bitno da džem bude gušći. Pecite ih na 180 stepeni između 12 i 15 minuta. Za djecu omiljeni fil je naravno Nutella i plazma keks. Ako i vi imate ljubitelje Nutelle u kući, možete da im spremite ove štrudlice. Ovaj fil sa Nutellom samo malo odozgo ja poravnam tako što prst umočim u ulje da bi bilo ravnije. Idemo na tijesto na drugi način. Ovdje sam ručno umjesila sve sastojke, umjesto mlijeka u prahu kisela pavlaka je unutra. I za ovo mi je trebalo 390 grama brašna. Vidjet ćete, tijesto je dosta mekano na dodir. Kad ga oblikujete, osjetite i vidite kao da vam ima puno masnoće po prstima. Nemojte da vas to brine, one će kad se ispeku biti potpuno iste teksture kao i one koje smo umjesili sa blenderom. Jedino dok su nepečene, onako malo izgleda masnije tijesto. I sa njim je lagano raditi, evo ja ga ovdje nisam čak stavila ni na papir, na radnoj površini radim da vidite da nećete imati problem ni ako budete koristili kiselu pavlaku i ako budete ručno umjesili. Pečete ih isto kao i one štrudlice, možete ih praviti tanje ili deblje, sa manje fila ili više kako se vama sviđa. Ja kad ih ispečem još samo malo i zasječem sa strane, tek toliko da se ovaj fil bolje vidi. Dragi moji, to bi bilo to. Ja se nadam da su vam se ove štrudlice svidjele. Ako jesu, podijelite ih sa svojim prijateljima. Ako želite biti u toku sa svim novim receptima Arijeve kuhinje, pretplatite se na moj YouTube kanal. Hvala vam puno na lajkovima, na dijeljenjima, na komentarima. Vaša podrška mi mnogo znači i do sljedećeg kuhanja ostanite mi zdravi i nasmijani. Puno pozdrava od vaše Arijeve kuhinje.